Život u segregiranim naseljima, ispod praga rizika od siromaštva, realnost je većine Roma u Hrvatskoj. U takvoj deprivilegiranoj situaciji posebno je težak položaj djece, mladih i žena. Pogledajmo što o njihovom položaju govore dostupna istraživanja. Krenimo od pismenosti kao važnog preduvjeta za sudjelovanje u društvu. Čak 17% Romkinja u Hrvatskoj ne zna čitati i pisati. Za usporedbu, u općoj je populaciji nepismeno 1,3% žena. Nepismenih Romkinja ima 2,5 puta više od nepismenih Roma. Najviše je nepismenih u sjevernoj Hrvatskoj, više od četvrtine, a najmanje u Zagrebu i okolici. Pa se nameće pitanje, što je s njihovim školovanjem? Romkinje su značajno nižeg stupnja obrazovanja od ionako nisko obrazovanih muškaraca. Najviše Romkinja ili uopće nema školu, ili su započele, no nikada nisu završile osnovnu školu. Situacija je najlošija u sjevernoj Hrvatskoj, Slavoniji i Međimurju. Završenu srednju školu ima upola manje Romkinja nego Roma, pa se primjerice u sjevernoj Hrvatskoj tek 4,4% njih može pohvaliti svjedodžbom iz srednje. No, zašto odustaju od školovanja? Četvrtina ih kaže da je razlog sklapanja braka, petini je obrazovanje preskupo, a nezanemarivih 11,5% Romkinja odustaje zbog loših rezultata koje su ostvarivale u školskim klupama. Uzroci vrlo niske zaposlenosti Romkinja su niska razina obrazovanja, ali i tradicionalna podjela uloga prema kojoj je ženama mjesto u kući. Vrlo mali broj Romkinja obavlja neki oblik plaćenog rada, a čak više od polovice njih nije nikada radilo neki plaćeni posao. One koje jesu, rade na teškim i potplaćenim poslovima, kao što su čišćenje ili rad na proizvodnoj liniji. Visoka razina neuključenosti Romkinja u svijetu rada svrstava Hrvatsku među europske zemlje s najvećim udjelom radno neaktivnog romskog ženskog stanovništva. Tradicionalno patrijarhalno shvaćanje uloge žena zasigurno je dijelom uzroka čestih ranih trudnoća među Romkinjama. Polovina Romkinja imala je dijete već u maloljetničkoj dobi. Među njima 17% ih je rodilo dijete prije vlastitog 16. rođendana. Ovime je zatvoren začarani krug. Rane trudnoće i porodi ostavljaju najveće posljedice na proces obrazovanja. Skoro 10% Romkinja prekinula je školovanje zbog trudnoće. U trenutku kada dođu na svijet, velika većina romske djece živi ispod granice siromaštva. Vrtić ili predškolu, ključne za socijalizaciju u ranoj dobi, te pripremu za školu, pohađa ih samo 23%. Kako žive segregirano ili na rubovima gradova, udaljenosti od 3 ili više kilometara do škole, djeci predstavljaju često nepremostive izazove u školovanju. Često pohađaju razrede samo s drugom romskom djecom. Slikovit primjer je Međimurje, s visokih 46% djece u etnički segregiranim razredima. Iznimka nisu ni vanškolska druženja s vršnjacima. Samo se 7% malenih Roma druži s djecom iz većinskog stanovništva. Mladenačkim životom u dobi između 14. i 29. godine kroči 3,6% nepismenih Roma. Većina njih ima nezavršenu ili završenu samo osnovnu školu. Jedva petina završila je srednju, a manje od 1% ima neki stupanj visokog obrazovanja. Ako završe srednju školu, najčešće se radi o trogodišnjim strukovnim programima. Najveći broj mladih Roma sa završenom srednjom školom živi u Istri i Primorju, a najmanji broj u sjevernoj Hrvatskoj. U školi smatraju gube vrijeme jer posao, uvjereni su, ionako neće dobiti. S diskriminacijom se susreću već kod pronalaska prakse. Ako rade, najčešće su to jednostavna zanimanja, eventualno uslužna i trgovačka. U svijetu rada ni na koji način ne participira 35% mladih Roma i gotovo dvostruko više mladih Romkinja. Dugotrajna nezaposlenost čini ih posebno ranjivom skupinom. Bez posla, mladi su bez primanja i lišeni važnih socijalnih beneficija koje donosi stalno zaposlenje, zbog čega i mlade generacije ostaju na margini društva. Više podataka o položaju žena, djece i mladih Roma možete pronaći u publikaciji Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske.